Evo, ubjedljiva pobjeda Zrinskog večeras protiv Veleža, kako ste vi vidjeli ovu utakmicu? Da, rezultatski uvjerljiva, ali nakon tri prekida, mi smo neshvatljivo loše reagirali kod tri prekida. Od ta tri, dva gola su bila nakon druge lopte, dakle još smo imali vremena popraviti prvu lošu reakciju. Što se tiče igre i igre unutar polja, mislim da smo to kontrolirali, pogotovo u drugom dijelu, ali bili smo neefikasni. U drugom dijelu smo stvorili neke šanse, u prvom malo manje, ali mislim da je ključni trenutak utakmice, prijelomni trenutak bila obrana Marića Haskiću glavom kod rezultata 2-0 i onda je u sljedećem napadu praktično Zrinski otišao na 3-0. Umjesto moglo biti 2-1, pa bi se tu možda utakmica odvrtila u nekom drugom smjeru. Evo, kako ste vi vidjeli ovaj derbi, po prvi put učesnik derbija? Čestitam Zrinskom na pobjedi, lijepa atmosfera, navijanje, sve ono što krasi derbi, efikasna utakmica u smislu tri gola, ali smatram da smo igrali dobro, ali neefikasno danas, kako u fazi napada, tako i u fazi obrane. Hvala. Hvala.